Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, sa izaslanstvom. Vojnik Marko Derežanin, moderator današnje svečanosti. Ali i pripadnik 3. gardijske. Pripadnik 3. gardijske brigade, Kune i 5. gardijske brigade Sokoli, pobjedničke Hrvatske vojske. 3. gardijska brigada nam je danas u fokusu najveće gubitke za Petrovca. Kako su vaše sjećanje? Srce je jako ponosno i dirljivo udaralo kad smo bili u Mimopolju sa ovim državnim zastavama, sa braniteljima, s našim generalima, ratnim zapovjednicima, nažalost i sa članovima obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Novogradišćani su dali nemjerljiv obol kao pripadnici 3. gardijske brigade Hrvatske vojske Kune, na što smo ponosni što smo jednoga dana bili i danas isto Kune, domovini vjerni. Dame i gospodo, hrvatski branitelji, obitelji branitelja, poginulih branitelja, ali prije svega i osloboditelja. I branitelja i osloboditelja. I trebalo je obraniti, ali trebalo je osloboditi. I to je postiglo i učinilo jako malo ljudi. Mali broj malih ljudi. I danas ovdje ima ljudi, ali ja bih volio da ih je više. Jučer sam bio u Splitu, na 4. gardijskoj, i oni od toga znaju napraviti feštu. S razlogom i zasluženo, kao i vi, imate iste razloge. I to što je general Kruljac ponovno govorio i čitao povjesnicu 3. gardijske brigade, dobro da ju je čitao. Moj protokol nije tražio da se skrati majke mi. Dobro je da je to ponovio, ne zato da biste se hvalili ili nadmetali sa Dalmatincima, ja sam poreklom Dalmatinac, nego zato da se te stvari znaju. Jer kako vrijeme prolazi, tako su i stereotipi, oni koji prevladavaju u glavama i onda u srcima ljudi. Posebno onih ljudi koji to nisu preživjeli, a to je većina hrvatskih ljudi 90. godina, to nije proživjelo na direktan način. I onda razmišljaju o stereotipima i onda netko tu izvuče malo tanji kraj, odnosno malo deblji kraj, ne tanji kraj, kao na primjer vi. Žrtve, prisustvo u ključnim i kritičnim trenucima, imate pravo o tome govoriti i govorite, jer puno stvari je, opet ću reći, stereotipizirano. Mi svi znamo za Škabrnju, i dobro je da znamo, i za Nadim, i moramo znati, ali skoro nitko ne zna ili ne govori da je u Tovarniku smaknuto više ljudi nego u Škabrnju, u isto vrijeme. Da je u Bačinu, za koje vjerojatno ni mnogi od vas ne znaju, to je jedno selo između, kod Hrvatske Dubice na Uni, 15. ili tako nekako 9. 91. godine ubijeno 70 ljudi i bačeno i zakopano kraj rijeke Une. 2 mjeseca prije Ovčare i 2 mjeseca prije pada Vukovara. Netko je to počinio, netko je kriv za to. Kasnije je Una mjesecima i godinama izbacivala ostatke i leševi tih ljudi, starih ljudi koji nisu htjeli otići svojih kuća, koji nisu bili nikakav vojni, sigurnosni cilj, ugroza, naprosto se netko htio na njima iživljavati. Da je u Promjeni kraj Oklaja ili Oklaj Promjena, u Dalmatinskoj Zagori, kraj Drniša, ispod planine Promjene, nakon operacije Maslenica, u kojoj je 3. gardijska imala gubitke i veliki doprinos, o čemu smo sada slušali, da je tamo na pragu ubijeno 40-ak. Evo, govorimo ljudima kao da su rezervni dijelovi. Trebalo bi reći 39, 40-ak staraca
koji su, računajući na povjerenje svojih susjeda u tom dijelu koji je bio pod okupacijom takozvane vojske Krajine i pod nadzorom i zaštitom snaga UN-a, da će 40-ak ljudi smaknuto na svojim pragovima, to su stare žene i stari muškarci, ni o tome se u Hrvatskoj baš ne zna. Da pitate nekog slučajnog prolaznika, ne bi to znao. To su ti stereotipi. I u toj vrsti dijaloga uvijek netko na kraju prođe nepravedno slabije. Nemojte da vi budete ti, nema razloga. Imate pravo na istinu. Kuna je otišla iz hrvatskog monetarnog života zauvijek, trajala je 30 godina i bila je simbol stabilnosti. Ja sam odrastao u Jugoslaviji, u inflaciji, stalno je bila inflacija. Sad nam opet kuca na vrata. Nisi mogao godinu dana živjeti, a da ti vrijednost novca nije padala. I onda je došla ta kuna, 94. godine, oko 1.6. I to je razdoblje jedino valjda u našoj povijesti u kojem je naša moneta bila stabilna, imala je permanentnu vrijednost. Ima neke simbolike veze između te kune i ove vaše kune koje ostaje podsjetnik, pa čak i na ovom amblemu koji podsjeća na hrvatsku kunu, jer kuna je životinja koju danas viđate i po centru Zagreba, osim veprova ima i kuna. Viđate kune na krovovima, kuna je zeznuta zvijer. Nije možda razglašena i nema riku poput lava ili tigra, nema tu masu, ali ima lukavstvo, brzinu, prepredenost, lukavstvo. Ima strahovit ugriz, surovost, zna biti surova u obračunu s neprijateljem. A opet ima i eleganciju, i to dugačko, vitko tijelo. Ima stabilnost one kune i ima stabilnost vas, ljudi koji ovdje gledam i koji ste mi priuštili i nakon Splita jučer, jedno od rijetkih utočišta, i na to život na kraju izađe, koje je zaštićeno od svakodnevne političke retorike i međusobnih uvreda i napada, u čime naravno sudjelujem i ja i dajem svoj doprinos, ali ovdje je danas naprosto lijepo biti među ljudima kojima mozak malo funkcionira drugčije, barem na sat vremena ili na dva sata, a kasnije ćemo po starom. Branitelji i osloboditelji male vojske koja se borila isključivo svojim snagama i oslanjala sama na sebe i na svoj narod, ali prije svega sama na sebe, a oslonit se sam na sebe je možda duhovno jaka stvar, ali fizički je nemoguće. Ne možeš se osloniti sam na sebe, padneš. To govori koliko je to bilo teško, koliko je bilo nemoguće, koliko nas nitko nije pomagao vas, nitko nije pomagao oružje. Američki kongres nije imao redovne izvanredne sjednice na kojima se odlučivalo o pomoći Hrvatskoj. Bundestag je barem pomagao Hrvatskoj tako da je radio na njezinom priznanju. Rusi, oni su tada bili u svojim problemima i danas su. Vrlo malo tko je brinuo o nama. I to je poruka za generacije koje su danas ovdje, koje će polako početi zaboravljati šta se dogodilo i treba ih odgajati. I to je građanski odgoj. I to je građanska država koja je nastala na ovim žrtvama. To je isto hrvatske, to je hrvatska građanska kultura. I povijest hrvatske vojske je građanska kultura. Hrvatski ljudi, državljani su sudjelovali u njoj. Ljudi koji su je željeli. Većinom Hrvati, ali ne samo Hrvati. Ta naša država ima ogromne šanse da uspije, da se mjeri s najboljima, a ne sa najlošijima, da se mjeri sa najambicioznijima, a ne sa onima koji idu po inerciji, jer da ste vi išli po inerciji, Hrvatska bi naprosto propustila šansu. Nemaju svi narodi svoje države. I u Europi ima nekoliko starih naroda koji nemaju svoje države. Nemaju i Baski, nemaju i Katalonci. Nije da je zagovaram, ne želim zagorčavati život Španjolskoj centralnoj državi, ali Katalonci imaju Barcelonu, ali nemaju svoju državu. Hrvatska ima, izborila ju je, obranila ju je, oslobodila ju je i tu je vaša uloga ogromna i pitanje je zdrave pameti da se to ponavlja i da se to ne zaboravlja. A ovo malo show time-a i programa, to si uzmite savjetnike, malo da budete glasniji od Dalmatinaca, mada su mnogi od vas, siguran sam, porijeklom Dalmatinci. Dragi prijatelji, branitelji i osloboditelji, još jednom hvala vam, domovini vjerni, živjeli.